Evo me, u mjestu koje se zove Urbino. Noć mi je uhvatila i ovdje ću prenoćiti. Ovdje je blizu njihov korzo, nema par stotina metara. Inače grad je dosta star, a ovo je ovdje moj hotel gdje sam rezervirao, znači Albergo Italia. Baš me interesira kako unutra gledajte stare sobe, a pogledajte ovu građevinu ovdje, to je crkva, katedrala, ne znam nija šta, ali ipak veličanstveno izgleda. Valjda me neće zvona buziti. Lijepo izgleda. Kako se tu život odvijao prije nekoliko stoljeća. Urbino.